točku 253. sjednice Gospodarsko-socijalnog vijeća u kojoj nas je predsjednik Vlade izvijestio o četvrtom paketu mjera. Pa mi dopustite kao predsjedniku Gospodarsko-socijalnog vijeća potvrditi kako svi nazočni pozdravljaju prijedlog četvrtog paketa mjera. Kada je u pitanju stav poslodavaca, posebice zbog ročnosti na koje su ove mjere predviđene, o njima će sigurno više vam reći sam gospodin predsjednik Vlade. Mi u ime poslovne zajednice se radujemo što ćemo sada moći na duži rok planirati svoje poslovanje, obzirom da su mjere jedan dio na pola godine, a jedan dio na čitavu godinu. Drugi dijelovi vezano za potporu najpotrebitijima, o njima će sigurno govoriti kolege Piletić i kolega Novosel. Hvala vam lijepo.